Zaronite u čarobni svijet s Mavkom. Ja sam kao dijete, ja ti volim ove crtiće, ja sa svojom djecom se osjećam kao oni i volimo ići na sve crtiće, pa gledamo one neke s lijepom porukom, dobrom porukom, kao što i ova danas, malo o očuvanju prirode. U najboljem društvu sam došla danas, gledamo crtić Mavku i svi se jako veselimo tome, više djeca nego mama, ali dobro. Pa očekujem da će me rasplakati, hoće li? Mene svaki crtić rasplaće. Priča o Mavki zapravo potječe iz drevne ukrajinske legende i priča je prekrasna. Meni je izuzetno drago, pogotovo zbog trenutne nekakve i svjetovne situacije što smo imali prilike i okupiti i klince različitih kultura i mislim da će se na jedan lijepi način kroz ovu priču još dublje moći povezati. Ja bih rekao danas da Mavka je simbol čistoći, Mavka je simbol dobrote, Mavka je simbol ljubavi, onoga što trebamo. Pa Mavka je jedna prekrasna, čarobna, neustrašiva duša šume. Uopće ovakva prilika da sam imala nekako šansu da sinkroniziram takvog lika i to glavnog lika ovakvog crtića, mislim da ja da sam trenutno mala, da bi to bilo nešto što bi stvarno samo sanjala, tako da jako sam sretna i jedva čekam. Sreća me zadesila da igram ulogu Lukasa i stvarno je bilo jako zanimljivo raditi. Nadam se da će ovdje vrlo zahtjevna publika uživati u crtiću. Ja sam Frol, ja sam dizajner, stilist dizajner, zamislite koja slučajnost. Moja prva uloga koju ću sigurno pamtiti cijeli život, prvi se uvijek pamti. Danas na Dan planete Zemlje je lijepo da se podsjetimo koliko je bitno čuvat prirodu i mislim da je jako dobro da djeci naše damo tu poruku. Pa trudimo se zapravo učiti kod malih nogu odvajati otpad, tako da one već znaju gdje ide plastika, gdje ide staklo, gdje ide papir i onda me svaki put pitaju mama, kamo ovo bacamo? Najnovija je promjena da uvodimo papirnate vrećice za kokice umjesto kartonskih koje su biorazgradive i puno su više pogodne za prirodu. Jedino ono što mi možemo napraviti, što je naša moć, je da našu okolinu učinimo što boljom i što ljepšom. Ja sam Mavka, čuvarica šume i sve vas pozivam da što prije dođete u Sinestar kina i pogledate moju najnoviju čaroliju punu zelenila i magičnih stvorenja.